Uistinu žalosti činjenica da bilo tko u hrvatskom medijskom prostoru, a onda i među kolegama političarima, na bilo koji način pokušava opravdati gnjusobu i odvratnost Baričića i Voševića u ovom seks maloljetničkom skandalu u Splitu. Dakle, nedopustivo je i nema niti jednog razboritog argumenta kojim Puljak pokušava opravdati Voševića i Baričića, a vidimo, ja ću objaviti presliku, dakle poruka gdje se jasno vidi da djevojka govori Voševiću kako je maloljetna, a on kaže da njemu to ne smeta. Baričić i Vošević u stvari je eklatantni primjer jedne amoralnosti u hrvatskom političkom prostoru, a isto tako ono odvratno je to što Puljak pokušava opravdati svoje najbliže suradnike, ne bi li na taj način spasio svoju guzicu. Dakle, to je apsolutno neprihvatljivo i govori u stvari kako i hrvatska politička scena treba jedno čišćenje u pogledu da jednostavno trebaju otpasti svi oni koji politiku koriste za vlastiti probitak, koji politiku koriste za očuvanje svojih pozicija moći, a nažalost, kao što vidimo, neki politiku koriste kako bi se osigurali, ne znam, maloljetnički seks ili, ne dao Bog, ono odvratnu pedofiliju. Pa neka ovo bude poruka građanima Splita da dobro razmisle kome će dati svoje povjerenje, ali neka ovo bude poruka i građanima Republike Hrvatske. Vrijeme je da Hrvatsku uistinu na sljedećim izborima postavimo na jedne moralnije, čvršće, poštenije i pravednije noge. Sve u vašim rukama, iznimno je bitno da izađete na izbore i da glasujete po svojoj savjesti.